Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Ispod radara. Što su rekli, a nisu htjeli. Ja sam Mija. Ja sam Gabriela. A iza nas je jedna vrlo uzbudljiva noć. Najuzbudljivija, rekli bi neki. Prepuna emocija, napetosti, iščekivanja, nervoze. Političkih govora, ali otkrili smo u tome svemu i važnost dobrog pudera. Važnost odlične glazbe dok ulazite u prostoriju gdje vam skandiraju. Važnost i simboličnost glazbe kad ulazite u prostoriju. I otkrili smo odličnu krilaticu. Rokaj dalje. A mi ćemo gledati kako su oni u stožerima, glavne zvijezde stožera, komunicirali, što su rekli, kako su govorili, a što nisu htjeli reći. Krenimo onda od početka, od relativnog pobjednika, kako ga nazivaju, od Milanovića. Je li on uistinu doista održao pobjednički govor? Pa pogledajmo i poslušajmo. Dragi svi, hvala vam. Hvala svima koji su danas glasali. Hvala onima koji su glasali za mene i onima koji nisu glasali za mene. Dakle, Zoran Milanović nastupa vrlo odlučno, vrlo samouvjereno, obraća se svima i šalje neke poruke koje možda, evo sad vidimo ovaj kažiprst, nisu u skladu s verbalnim znakovima. Znači, dobra, ispruženi kažiprst je agresivan neverbalni znak koji najavljuje neku prijetnju kao kompenzacija za šibu. Ali on je u svojem govoru nije, dakle, davao šibe biračima, nego je bio jako pomirljiv, dapače iznenađujuće pomirljiv. Upravo to, dakle, hoću reći da verbalna poruka nije bila baš u skladu s ovom neverbalnom, ali ta neverbalna izlazi podsvjesno, ne može si on pomoći. Ne on može ima, si tu, pomoći, ima tu borbenost u svom karakteru i on je zna da ga čeka borba, tako da nije mogao to izbjeći, ali najavljuje da ne ide u rat. Tako da ta borba može biti civilizirana rasprava na koju se on poziva u ovom svom govoru. Mnogi su komentirali da je imao umjesto crvene plavu kravatu, imali tu nekog znakovlja. Ja mislim da on zapravo ide na to zajedništvo. Evo, imam ja plavo na sebi. Ne moramo se dijeliti na crvene i plave. Duljina njegovog govora je apsolutno primjerena. Ono što sam još primijetila, a to je glazba koja je pratila njegov ulazak i izlazak iz ringa, mislimo to tako reći. Sva tri kandidata, ako ćemo ih sad gledati, glazbeno su potpuno drugačiji. Dakle, Zoran Milanović je imao jednu progresivnu glazbu. Da, modernu, urbanu glazbu i to sve ide u skladu s tim i mjesto gdje mu je bio stožer i glazba koja je bila u pozadini, koja ga je najavila, sve ide u prilog toj nekoj urbanosti koju se stalno spominje u kontekstu Zorana Milanovića. I nije bilo teksta, za razliku od drugih kandidata. Drugi govor večeri po tebi je Škorin. S obzirom na pjesmu Vrijedilo je, je li vrijedio ovaj govor? Pa samo pogledaj ovaj grandiozni ulazak u stožer, doček Miroslava Škore, a i njegova komunikacija nadalje je išla u tom smjeru da je vrijedilo. Mi smo vratili Hrvatsku narodu i na to sam silno ponosan jer je najteže biti prorok u vlastitom selu. Vratili smo u Slavoniji i Baranji u cijelosti gdje smo dobili više od 43% u onom dijelu Hrvatske koji je najviše napaćen. Škoro ovdje definitivno ne djeluje kao gubitnik. Je li to iskreno? Ja bih rekla da da. Ja bih rekla da da. On je mogao u svom obraćanju izabrati i drugu strategiju. Mogao je kriviti medije, protukandidate, mogao je čak i reći nešto o izborima, je li tu bilo namještanje. Ništa od toga on nije izabrao. Dakle, on je pristao na to da nije ušao u drugi krug, da je zadovoljan je velikim brojem glasova koje je dobio. On je dobio više od 400.000 glasova. U Slavoniji je, kao što je istaknuo, dakle, on se referirao na te brojke, dobio više od 40%, čovjek zaista može biti zadovoljan. Tako da taj ne ulazak... Dobar zalog za budućnost. Pa da, pa da. I ono što su najavili kao svoje planove. A što se tiče komunikacije same u posljednjim danima kampanje, jesu li oni možda doveli do ovog rezultata? Pa ja bih rekla da da. Svi su mogli primijetiti da je on nekako u posljednjim danima kampanje, kao da mu je to dobro raspoloženje kopnilo. Ono, gdje je nestao Miroslav Škoro sa svojim šalama, pošalicama? Mogli su imati Baretov, gdje je nestao čovjek? Pa da, možda, da. Ja ne znam, stvarno, nešto se njemu dogodilo, kao da mu je malo splasnulo raspoloženje, a možda i te ankete koje je stalno pratio i koje mu više nisu išle u korist, možda ga je i to malo
deprimiralo. Imamo li još nešto što primjećujemo, dakle, u ovom njegovom obraćanju, pobjedničkom, gubitničkom govoru? Pa recimo, ono što je znakovito jest najava parlamentarnih izbora. Dakle, on je ovdje već najavio da on ne odlazi niti u političku mirovinu, niti će napustiti Hrvatsku, niti će odustati od politike, nego će se aktivirati dalje u politici. Biće to zanimljivo gledati zato što je Miroslav Škoro, moramo priznati, pokazao potencijal govornički i elokvenciju u ovoj predizbornoj kampanji kao takvoj, tako da bi bilo šteta zapravo izgubiti jednog takvog govorničkog kapitalca. Dakle, vrijedilo je. Vrijedilo je. A sada pogledajmo ovaj treći govor koji je bio zapravo najviše zagušen ovim kulisama. Skandiralo se Zvučnika. Vukovar, skandirala se Hrvatska i skandirala se pobjeda. Je li uistinu tu bilo pobjede u govoru? Pobjeda! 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 Hvala vam lijepa! Drage Hrvatice i Hrvati i svi hrvatski državljani, dragi birači koji ste danas izašli na izbore i obavili svoju građansku dužnost, hvala vam što ste pokazali koliko je bitno da se hrvatski predsjednik, odnosno predsjednica, biraju iz naroda, od naroda i izravnim izborima. Hvala vam na tome. Dakle, njoj se napetost vidjela od jutra. Dolazak na birališta, oznojena čela, cijelo lice. Bolji puder možda treba koristiti. Da, ili manje stresa i malo se opustiti. Dakle, ta neka užurbanost, stres, napetost. Mislim, nedjelja prije podne izlazimo na birališta. Zašto sad stres? I onako je sve gotovo. Međutim, njoj je taj valjda neki inherentni stres koji probija i šminku. Ali nastavio se stres. Naime, ona ide u drugi krug. Čovjek bi rekao da... Pa da, dakle sad se mogla opustiti, evo ušla sam u drugi krug, sigurna sam, opušteno, samopouzdano, izlazim pred ljude, reći ću 5-6 rečenica, zahvaliti svima, poslati 2-3 ključne poruke, reći živjela Hrvatska, hvala i doviđenja. Hrvatska, pobjeda, pobjeda, dobro. Da. Ali bi li ti bila opuštena kad znaš što te čeka? Naime, ona vjerojatno, njoj je život prošao kroz pred očima, kroz glavu, sučeljavanje s Milanovićem, nije to jednostavno. Ja mislim da joj neće biti lako i da je ona svjesna toga. Sad ćemo vidjeti kako će se to odigrati. Hoće li Zoran Milanović agresivno nastupati, što ne bi bilo možda najbolje, najbolja retorička strategija, jer bi on mogao izgledati kao neki nasilnik, a ona kao žrtva. Dakle, tu će se morati dozirati, vidjet ćemo, ali da ona ima strah, ima strah. Međutim, ima ga cijelu kampanju. Dakle, mi gledamo Kolindu Grabar-Kitarović kakvu nismo gledali prije 5 godina. A kako smo je vidjeli sad u ovom govoru, naime, bilo je tu dosta mahanja rukama, dosta nesigurnosti opet. Meni se čini da je ovo govor koji je pripremljen daleko unaprijed. Možda su postojale i dvije verzije govora. Jedan, ako uđe u drugi... scenariju, da, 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 ja to stvarno mislim. Zašto je ona imala tako velik govor? Zašto ga je ona čitala? Zašto je ona ta gesta njezina bila je ponovno neprirodna? Znači, to je sve izgledalo dosta namješteno, uvježbano, neautentično, nesigurno, neopušteno. I ova cijeli taj igrokaz, dakle ti ljudi iza nje... Iskandiranje iza, da. Da, koji nedostajalo je tu energije, entuzijazma. Nemate osjećaj da je to sve zaista autentično i iskreno? Mogli bismo zaključiti onda da je Milanović pobjednik u ovom dijelu, a tko je najveći gubitnik zapravo izbora? Najveći gubitnik izbora je Mislav Kolakušić. Već smo zaboravili malo na njega, jesi ti, jel ga se sjećaš još uvijek? To je onaj markantan lik. To je onaj isti čovjek koji je nekoliko puta izjavio da ovo nisu izbori, nego test inteligencije hrvatskih građana. Molim te lijepo, može li izjava biti pretencioznija od ove? A možda može, vidjet ćemo, možda Mislav Kolakušić planira i dalje u tom smjeru koji očito nije pokazao dobre rezultate. Politički analitičari će reći, a iz komunikacijske strane možemo tvrditi da ne možeš ići na predsjedničke izbore bez direktnog kontakta s građanima. Dakle, moraš doći na teren, rukovat se, grlit se s ljudima, porazgovarati, moraju te vidjeti.
društvene mreže u tom segmentu ne funkcioniraju najbolje. Ali možda i njegove... je bakterijofob. Ali i njegove poruke koje je slao, dakle i taj autokratski stil komunikacije, kako ga je jedan od kandidata nazvao, duče taj stav, uzdignuta brada, stakato ritam koji stalno nešto on odlučujuće, naredbodavno. Dakle, molim te, to nije primjerena komunikacija za personalizirane predsjedničke izbore. Opusti se, čovječe. Ali onda s druge strane imamo kandidata koji je potpuno suprotno sa njegovim takvim stilom, koji je zapravo osvojio, pa usudila bi se reći, otprilike isti postotak kao Mislav Kolakušić, a to je Juričan. Dario Juričan je apsolutna zvijezda ovih izbora. Zvijezda je i ne samo on kao takav imenom i prezimenom, nego njegova retorička strategija. Satira koju je on uveo kao komunikacijsku strategiju u predizbornu kampanju, to je toliko vrijedno. Dakle, ne mogu naglasiti toliku vrijednost satire. Ona je uvijek imala u društvu tu korektivnu funkciju i satiričari su se uvijek ismijavali političkim elitama, ljudima koji su, rekli bismo tako, zaštićeni od kritike. E, kroz satiru, kroz ismijavanje i izrugivanje, ti se rugaš tim ljudima, tim pojavama, postupcima, kao što je on naveo i korupcije, on je imenovao i Milana Bandića. Dakle, on kroz humor zapravo kritizira. A ono što je rezultat toga je korekcija društvena. Možda ćemo se mi svi zapitati, pa je li zaista normalno toliko korupcije imati? Je li zaista normalno dijeliti pozicije po ministarstvima kad dođete na vlast? Mislim, evo, on se zahvalio i kriminalcima i rekao da je nemoralni. Sad evo vidimo ovu snimku kada je on bio svjestan prvih rezultata. Kakav je njegov govor tijela? On je toliko dosljedan u toj svojoj satiričnosti. Ja se divim tome, dakle, njemu nikad osmijeh ne pobjegne. On govori obrnuto od onoga što uobičajeni političari govore i što su ljudi navikli govoriti, bez smiješka. On roka na najjače, mrtav ozbiljan. Ja ne znam može li netko njega slušati, a da se ne smije. Kako on govori, a da se ne smije tome sam sebi? Jesmo li igdje vidjeli, to nam javite gledatelji u komentare, jesmo li ikad vidjeli Juričana da se sam sebi nasmijao? Ja ga nisam vidjela. Okay, dakle, ja se divim toj dosljednosti. Komentirajte. Nakon svih govora, nakon zvijezde izbora, a i gubitnika izbora, idemo se sada okrenuti budućnosti, kako to vole naši kandidati zapravo isto spominjati. I opet će biti neizvjesna budućnost. Neizvjesna je potpuno. Dakle, drugi krug. S jedne strane dama, Kolinda Grabar-Kitarović, aktualna predsjednica, i Zoran Milanović. Biće zanimljivo. Super mi je to što si rekla dama, jer gledajući recimo njezin govor jučer, a i vrlo često kad ona drži svoje govore, em što sjećamo je se da će ona lupati šakom o stol, ali zanimljiva je i ta njezina gesta u kojem često ona stišće šaku kao neku odlučnu gestu, borbenost, pa čak i agresivnost koja je neočekivana za jednu damu. Ali to će njoj trebati, s obzirom da evo na internetu dosta imamo nekih komentara koji idu u smjeru da će ovaj drugi krug izgledati kao da pustiš buldoga ili pitbula na čivavu. Da. Pritom znamo ko je tko. Da, nema dvojbe tko je tko. Ja bih najradije kad bi se te rasprave, sve rasprave u drugom krugu zadržale u okvirima civilizirane rasprave, kulture dijaloga, sve ono o čemu je Zoran Milanović govorio, dakle sve naše razlike, razilaženja se mogu razriješiti razgovorom. Tako da bi to bila jedna dobra poruka smjera u kojem će ići politička komunikacija u budućnosti u Hrvatskoj. Dobro, mene zanima samo kakva će glazba tada svirati i kod Kolinde i kod Milanovića. Naime, Kolindina glazba je, dok je ulazila, bila je jako, di si bio 91. Retro. Jako retro. Da, da. I to je zapravo u skladu s njezinim govorom u kojem ona govori o podjelama, govori o tragičnoj podjeli koju recimo mladi ne osjećaju, a mi svi koji smo nešto stariji osjećamo te podjele u društvu. Međutim, sve to nekako nije u skladu s onim kako je ta atmosfera izgledala i to skandiranje i ta glazba i Vivat Croatia i domoljublje koje nije, naravno očekuje ga se, međutim ne treba nas vraćati u prošlost. Ni glazbom, ni govorima, ni izjavama, ni pitanjima eksplicitnim gdje si bio 91. Idemo u budućnosti, što se kaže, iskoristit ćemo Juričana, rokamo na najjače dalje. Rokamo dalje.